Čuli smo u nekoliko navrata je bilo, dakle, riječi o tome. Ministar Filipović je zadužen za taj dio i on obavlja komunikaciju, dakle, sa svima onima koji su takva poskupljenja najavili. Trenutno ne vidim nekakve razloge, odnosno argumente temeljem kojih bi netko mogao opravdati ta poskupljenja, s obzirom da dolazi do porasta, odnosno do smanjenja, ako hoćete, i energenata i svih ostalih inputa, dakle, ne znam čime bi to bilo jednostavno opravdati. Međutim, ono što možemo u ovom trenutku reći je da građani imaju naravno izbor i ako sam ja dobro razumio, prateći te informacije o poskupljenjima, radi se uglavnom o poskupljenjima stranih, dakle nekakvih uvoznih robnih marki za koje su trgovci tvrdili da njima poskupljuju dobavne cijene. Ako je tome tako, ako su domaće ove marke jeftinije i ako se njihova cijena ne mijenja, dakle građani imaju izbor, to je vrlo jednostavno. U tom kontekstu možemo kratko prokomentirati i ove bijele liste, dakle mislim da je to bio dobar potez da svi oni koji žele oživjeti tržišnu utakmicu u ovom segmentu, da se pridruže i priključe tim bijelim listama, dostave svoje cijene, tri trgovačka lanca su za sada te cijene dostavila, dakle mislim da svatko onaj ko se zalaže za tržišno gospodarstvo i za razvoj tržišta mora biti svjesna činjenica da bi neko donosio informirane odluke o tome gdje obavljati kupovinu, mora znati kakve su gdje cijene.